intenzivni zasad, gledamo da formiramo uzgojni oblik, formu. Evo pogledajte što radimo sada u ovome vremenskom periodu. Ovdje imamo jedan problem gdje nam je ova grana ispod sistema za navodnjavanje. Moramo je kloniti. Evo ovdje smo ostavili 4 noseće grane. Idemo dalje. Ovo sve ispod sistema za navodnjavanje mora se kloniti. Isto završeno. Da vidimo kako nam to tuna radi, kako se snalazi sa ovim akumulatorskim makazama. Evo, završeno. Ovdje šta ćemo ovdje da uradimo.